Dobro jutro. Danas radimo nabujak od tjestenine i kelja. Za to nam je potrebno tjestenina pene, mediteranska mješavina začina, mrkva, kelj, šećer, naribani punomasti sir, vrhnje za kuhanje, mlijeko, sjeckani peršin, maslac, jaja, luk i povrtna juha. Prije svega, u vrelu posuljenu vodu stavimo tjesteninu i kuhamo je po uputama na pakiranju. U tavu stavimo maslac, na njega stavimo luk narezan na trakice, mrkvu narezanu na tanke štapiće i sve zajedno na lagane vatre pržimo dok povrće malo ne omekša. Sada povrće posolimo. Dodamo šećer, mediteransku mješavinu začina, sve zajedno još malo izmiješamo, ulijemo malo povrtne juhe i dalje kuhamo na laganoj vatri. I kada je povrće omekšalo, začinimo ga svježim ljevenim paprom. I maknemo ga na stranu da se ohladi. Za to vrijeme kuhanu tjesteninu smo odcijedili i primjestili u zdjelu. Sada joj dodamo narezani kelj. Preko svega prilijemo malo maslinovog ulja. Miješamo sastojke i stavimo ih u vatrostalnu posudu. Sada u tavu u hlađeno povrće dodamo vrhnje za kuhanje, također umućena jaja. Polovicu peršina također dodamo polovicu naribanog punomasnog sira, sve zajedno dobro izmiješamo. Dobivenim umakom prelijemo tjesteninu i kelj. Sve zajedno posipamo preostalim naribanim sirom. I stavimo peći u pećnicu zagrijanu na 175 stupnjeva. I nakon poprilici 30 minuta naš nabujak s keljom i tjesteninom je gotov. Izvadili smo ga iz pećnice. Uz njega preporučam bijelo vino Chardonnay. To je to. Dobar tek!